Nefi je zapise proslijedio svom najstarijem sinu, čije ime također bilo Nefi. Neki nevjernici odredili su dan kad će pobiti sve vjernike, ne ugledaju li znakove koje je Samuel najavio da će se vidjeti u vrijeme Kristova rođenja. Tijekom paše, Nefi je cijeli dan molio Boga, moleći za spas vjernika. Bog mu je tijekom te noći rekao da će znaci biti dani jer će se Krist roditi idućeg dana. Kada su se te noći pojavili znaci Kristova rođenja, mnogi su obamrli od straha zbog svojih grijeha. Nakon pojave tih znakova, mnogi su se preobratili. No i Gadijantonovi razbojnici brojčano su rasli, te su pobili mnoge ljude i uništili mnoge gradove. Nefijci i Lamanci su se ujedinili u borbi protiv razbojnika i okupili su se na jednom mjestu kako bi se zaštitili. Gadijantonovi su razbojnici pripremali dugotrajno opkoliti ljude, no nisu uspjeli u svom naumu jer su ljudi pripremili dovoljno zaliha. Uskoro su razbojnici bili toliko gladni da su pobjegli u udaljenu zemlju kako bi povratili snagu prije ponovnog napada. No Nefijci i Lamanci su ih zaustavili, te ih sve ili ubili ili zarobili. Zarobljenim razbojnicima propovijedali su evanđelje. Oni koji su se pokajali te obećali više ne ubijati, oslobođeni su. U vremenu mira koje je uslijedilo, ljudi su se obogatili. No u svom su bogatstvu zaboravili Boga, te su počeli druge cijeniti po njihovu imetku. Bog je neke ljude inspirirao da zovu narod na pokajanje, no skupina vođa se toliko uvrijedila da su ih u tajnosti pobili. Dovedeni su pred vrhovnog suca kako bi bili kažnjeni za svoje zločine, no svoju su moć iskoristili kako bi se međusobno zaštitili. Potom su ubili vrhovnog suca i uništili vladu. Tada su se ljudi odvojili u malene zajednice od kojih je svaka imala svoje zakone. Nefi i ostali nastavili su propovijedati, no bili su odbačeni. Bog im je svejedno podario moć da vrše velika čudesa. Oni koji su se pokajali krstili su se i njihovi su im grijesi oprošteni.